Hvaljen nisu i Marija, dragi gledatelji. 24. siječnja crkva slavi Svetog Franju Saleškog, zaštitnika novinara i pisaca. Tim smo povodom odlučili razgovarati s predstavnicima nakladničke kuće Salezijana. Stoga poneprije pozdravljam direktora Don Mihovila Kurkuta. Dobar dan. Dobar i vama. Papa Pio XII proglasio je Don Boska zaštitnikom izdavača. Što nam možete reći o Dom izdavačkom djelovanju? Pa, Dom Bosko je na neki način duhovni sin svetog Franja Saleškog. Mi Salezijanci nosimo ime Salezijanci baš po Saleškom. A inače Sales, Saleški je isto ovaj, zaštitnik novinara, pisaca, književnika. Zato što on je jako puno uh, djelovao u jednom ambijentu koji je bio protestantski gdje nije mogao javno nastupati. On bi pisao male letke, i onda bi pod vrata stavljao ljudima i kao što da su se mnogi, mnogi obratili baš po takvom njegovom djelovanju. Domosko koji je došao iz kraja koji je štovao svetog Franju Saleškoga, njegova mama, domoska mama je bila jako pobožna Franja Saleškom, on je svoje dijelo naslovio tome svecu. Na kraju i svoje sinove nazvao Salezijanci, a mi nismo domboskijanci, mi smo Salezijanci, jeli? I uzeo neke stvari bitne iz njegove metode. Jedna od prvih metoda je duhovna metoda blagosti, ali recimo je taj tu ljubav prema pisanom štivu je ukrao od, Fe, od svetog Franje Saleškog. Zašto? Zato što je shvatio Dom Bosko da on fizički ne može doći svugdje. Ne može govoriti svakomu. A riječ, pisana riječ, može doći tamo gdje nisi ti ni mislio doći ikada. On je to skužio prije skoro 150 godina, ako ne i više zapravo, i kažu da za života svoga je tiskao otprilike oko 2 milijuna knjiga. E, on je to radio noću, on je to radio kad mu se neka knjiga nije svidjela, recimo kad užbenici mu se nisu svidjeli, jer su govorili protiv pape, jesu su bili nemoralni, jesu su bili ovakvi ili onakvi. On bi uzeo četiri udžbenika, noću bih napravio neku sintezu i tiskao bi svoju knjigu. Jeli. Kako je počeo raditi tako prvo sa vanjskim tiskarama, nakon nekog vremena počeo raditi svoje tiskare, počeo djecu obučavati kako da koriste te stvari i zapravo on je pokrenuo izdavačku kuću koja postoji još dan danas. Zove se LEDG, Librarija doktrina kristijana, što znači zapravo naklada kršćanske doktrine. I ona postoji još dan danas i salezijanci zapravo karizmatski se bave izdavaštvom od uvijek zato što znamo da na taj način možemo doći do mladih. Da Domosko danas djeluje među nama, on bi sigurno bio na TikToku, bio bi na Instagramu, bio bi na Facebooku, bio bi na mnogim stvarima koje možda ja još nisam ne čuo, ali on bi bio tamo jer na taj način mogao bi doći do mladih, na taj način mogao bi govoriti o Isusu, na taj način mogao bi spašavati duše. Znači on je bio neumorni apostol koji bi samo otkrivao nove puteve kako da dođe do ljudi, poglavito mladih da im navijesti radosnu vijest. Salizijanci su u Hrvatskoj još od 1930. i počeli su s izdavačkim djelovanjem gotovo odmah. Recite nam malo više o tim početcima i ne uvijek lakoj povijesti. Salizijanci na teritoriji Hrvatske su došli zapravo od 1903. godine u Rovinj koji je tada bio pod Italijom. Nakon toga su se proširili na rijeku, Zagreb e, i onda ostatak Hrvatske. Danas smo i u Bosni i Hercegovini prisutni, u žepču naravno cijelu povijest našeg naroda prošli su salezijanci, poglavito to 45. za nas je bilo jako teška jer su nas praktički zabranili, jer su nam zabranili rajde sa mladima. E, Oduzeli sam neke kuće pa i ovu u kojem se trenutno nalazimo. I, ovaj, i bilo je jako teško zato što smo se morali prilagoditi onda nekim drugim uvjetima. Nas je spašavao dosta stepinac u Zagrebu i nam je dao župe u Slavoniji, dao nam je neke župe naokolo da bi mogli preživjeti. Jeli? I postali smo župnici. Danas, 30 godina slobode, još uvijek malo se hrvamo sa tim župništvom jer naša braća u komunizmu su naučili tako funkcionirati jer nismo imali više škole, nismo imali više oratorije, nismo imali više, više specifične stvari za mlade. Međutim, današnje moderne mlade generacije salezijanaca počinju razmišljati drugačiji način i na neki način možda naša karizma u javnosti je malo više prisutna, ali mi kao struktura i, i, i institucija još za, za tim rastemo malo. A što je to bio Katehetski salezijanski centar i zašto ga je zamijenila Salezijana? Pa zamijenili smo ga imenom više nego drugo. E, zapravo, Salezijanci od kad su došli u Hrvatsku, oni su se bavili nakloništvom, ne kao firma, nego došli bi neki neke rukopisi, neke stvari koje su postale na drugim jezicima, a nije bilo u Hrvatskoj. seljanci bi to preveli, pa bi to preko nekoga objavili. Često je to bilo ciklostil, znači ona kućna radinost. Ja sam našao jednu knjižicu, mislim da se radilo 1920. neke godine, jedan prvi hrvatski prijevod, jedini hrvatski prijevod, zapravo što je papa Benedikt petnaest vjerojatno tada ovaj, govorio o katoličkoj akciji. Jeli, ona je prevedena na Hrvatski i još biskup Mahnić je nešto dopisao svoga. Jeli, zato ću reći, bila je jako aktivna Katolička scena i onda i na neki način možda ne u uvjetima koje imamo danas, ali snalazili su se. To je sve nekako zamrlo sa dolskom komunizma. sedamdeset mi smo potiho to radili ajmo reći, privatnim kanalima, 70 godina smo se osnažili i ohrabrili da to počnemo malo javnije raditi, pa smo pokrenuli Katehetski salazijanski centar i počeli smo na poseban način prevađati neke stvari koje su naša braća u Italiji radila. Na poseban način to su bili poznati na filmine, znači film, filmići neki mali, diapozitive i neka dijela katehetike koja su, nisu bila dostupna i to je kod nas trajalo zapravo do slobode. Kada smo se malo tiho i potiho počeli transformirati. Bio je jedan plan salezijanaca da pokrenu jedan institut za katehetiku. To je međutim propalo. Htjeli su ga nazvati Salezijana. Salezijanu su registrirali i u jednom trenutku su smatrali kad su stvarali poduzeće Salezijanu u 90. godina da možda KSC može prijeći u Salezijanu i tako smo postali Salezijana. Inače, jedan naslov dosta nezgodan za nas Hrvate. On Salezijana govori o Saleškom, govori o Salezijancima, ali se piše Salesijana. I kad dođem predstavljati Salezijanu, nikad ne znaju kako se to piše. Li, pa moraš reći li to sa S, sa J, sa Z. Tako da imamo malo i tih, tih nezgoda. Nedavno je najavljena nova faza Salezijane. O čemu se radi? A mi smo shvatili da zapravo ako želimo biti prisutni u ovom svijetu i ako želimo govoriti poglavito mladima ili za mlade moramo biti govoriti jedan novi jezik i novi način i zato smo odlučili napraviti nešto što se stručno kaže rebranding znači napraviti jedan novi vizualni identitet samog poduzeća gdje ćemo govoriti i pričati jednu novu priču mi smo to napravili putem videa koji može se posjetiti na našim stranicama www.salizina.hr putem društvenih mreža gdje imamo razne, razne kanale kao što su Instagram, kao što su Facebook i kao što su YouTube gdje na neki način komuniciramo sa populacijom koja je tu. Jeli. I tu, tu se trudimo jako puno, iako to možda nije ništa komercijalno, ali zapravo tu zapravo dajemo neke vrijednosti. Jeli. Mi smo shvatili zapravo, to je možda naš novi logo, e, koji je neka točka, nedefinirana ne točka, to je jedna točka koja se definira na neki način. Htjeli smo na neki način reći da u svakom čovjeku, pogotovo vidimo mladiću ili djevojci, ali u svakom čovjeku postoji jedna točka dobra. Naša je zadaća prepoznati tu točku i pomoći osobama da je otkriju. Zato na neki način naša priča je zapravo da u svakom čovjeku postoji Božje, u svakom čovjeku postoji pozitivno, lijepo, dobro, talenti, darovi. Iskoristi ih, koristi ih, podijeli ih. Bićeš i ti sretni, kao što kaže Karlo kutis da Mnogi osobe su tužne zato što cijelo vrijeme gledaju u sebe. Kad se otvoriš prema drugima, kad se drugima daješ, onda je radost neprocijenjiva. Potoga toga tuga nestaje kad se otvoriš drugima. E, to je jedna poruka koju mi želimo dati današnjemu društvu, da našim mladima. Što našim dijelima, što našim susretima i što društvenim režama. Vi ste dakle onda nešto više od izdavačke kuće. Po pa čemu se sve još ističe salezijana u svom dijelu. A baš to i tako razmišljamo, da zapravo da nismo uopće tipična naklonička kuća. Mi zapravo smo jedan servis, jedno središte, jedan strojčić u rukama salezijanaca i crkve za dobrobit ovoga društva i za dobrobit ove crkve. Znači na neki način želi bismo onu karizmu i dar koju imamo podijeliti sa crkvom i podijeliti sa društvom. I to činimo na najnevjerojatnije načine. Znači od planina do brda, do susreta na župama, do, do nekim specijalnih trenutaka. Pokušavamo na neki način formirati ljude, stvarati sadržaje, dijeliti sadržaje, ohrabrivati župe, župljane. Naš fokus jesu djeca i mladi, ali poglaviti oni koji se njima bave zbog toga roditelji, zbog toga nastavnici, zbog toga vjeroučitelji, zbog toga svećenici, znači svi oni koji na srcu imaju mlade. Kako pristupate pozicijalnim prijedlozima za knjige ili projekte? Koje su pozadinske ideje vodilje? Pa evo, s obzirom na naš, naš, našu viziju, koji smo javno i objavili. Objavili smo je putem videa, objavili smo na našim stranicama, mi je pričamo o našim susretima. Mi bismo htjeli, to je taj proces koji radimo, mi smo za sada možda napravili puno ono vizualno i vansko, ali zapravo cijeli proces pre, ustrojbe zapravo još, još, je u nama, još ga pratimo. Mi smo do sada možda mnogo čemu malo svaštarili, sada više ne želimo više svaštariti, ne želimo biti kao drugi, želimo biti svoji, drugačiji. Mi, mi smo htjeli kada hrvatski vjernik ili hrvatski čovjek, možda čak i nevjernik, kaže eh, odgoj, da misli na Salezijanu, kaže evangelizacija, da misli na Salezijanu. Evo to je naša, naša priča. Jeli. Nešto moderno, otkačeno, totalno drugačije, ali opet pristupačno, blisko, hrvatsko, katoličko, dobro, prigodno za svakoga ko to želi. Jeli. Evo to je jedna priča koju želimo pričati i, i pokušavamo na sve moguće načine. Šireći, šireći tu priču baš među ljudima koji koji su bliski ovakvim vrijednostima. Kakvu budućnost predviđate za kršćanske knjige i medije? Pa mislimo koliko ćemo biti sposobni se mijenjati, ukoliko ćemo biti sposobni biti autentični, ukoliko ćemo biti sposobni biti kvalitetni, da nema straha. Mislim da ova vremena sada koja živimo trenutno su jedan dobar i veliki izazov, zapravo jako pogodna vremena, jer mnoga, mnogi ljudi koji su živjeli u nekom snu, konzumerizma i sveg savršenog s ovom krizom korone pre, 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 prepali su se i vidjeli su šta je sad ovo više ništa nije kako je bilo nekad šta će biti neizvijesno, strah zapravo to je prostor za, za kršćanske nakladnike za kršćanske medije koji na neki način još jedanput mogu navijestiti isusa krista da je živ da je prisutan da je moćan među nama tako da nema straha možemo nestati samo ako ne budemo autentični i ako ne budemo radili kvalitetno svoj posao a u tom slučaju je bolje da nestanemo. Don Mihojle, puno hvala. Hvala i Kao drugog gosta pozdravljamo urednika salezijane Marina Periša. Marine, hvaljni su si Marija. Navike, hvaljim, pozdrav svim gledateljima. Je li danas dobro vrijeme za kršćanske knjige ili su veće naklade moguće samo za kvazi kršćanske romane koji se više baziraju na nekim alternativnim pogledima na, Isusu i, na isusa i crkvu pa teško je jednoznačno odgovoriti na to pitanje e, svakako da ja smatram osobno da je, da je uvijek dobro vrijeme za kršćanske knjige zato što kršćani imaju dobar sadržaj i oni taj sadržaj svakako i knjigama od kad su se knjige pojavile, a prije toga isto u nekakvim tekstovima šire i, i ti tekstovi dan danas žive. Imamo bestsellere koji su bestselleri svih stoljeća, tako da smatram da, da je uvijek dobro vrijeme za kršćanske knjige. Ali ja sam svjestan da, da vaše pitanje ide u smjeru evo, tih cijena knjiga, dostupnosti knjiga, vjerojatno i društvenih mreža koje su u posljednjih 15. godina možda evo, knjižarima napravile određene probleme. Pa ja bih rekao da nije, nije toliko vrijeme loše koliko je izazovno. Evo, tako. I e, kršćanske knjige, e, tu nije nikad naglasak na knjigama, nego na ono kršćanski. Tako da evo, pozivaju nas da se malo prilagodimo u tom vremenu. Svakako da brojevi, ja nisam to istraživao, ali vjerujem da brojevi naklada knjiga danas nije ista kao što je bila prije 20 ili 30 godina. Ali e, to ne znači da je to jedini razlog e, e, zašto stvari ne idu možda dobro danas kao što su išle prije. Možda je razlog i tomu što mi e, ne izdajemo neke knjige koje su ljudima možda baš danas potrebne. Evo, da, da možda se kršćanski knjižari bave nekim temama kojima su, koje su ljudima potrebne, možda bi se i više kupovali knjige i možda bi bile i veće naklade. Kažem, dakle, teško je jednoznačno e, to reći. Evo, spomenuli ste te kvazi, kvazi kršćanske romane teško se s njima boriti jer ljudi uvijek vole senzaciju vole nekakav taj novi to nešto i tako ali, ali s druge strane nedostaje nam kršćanskih romana kad bi bilo dobrih kršćanskih romana možda ne bi ljudi tražili kvazi kršćanske romane tako da e, dobro je uvijek gledati stvari malo i samo kritično, ne, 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 e, ne gledati samo što je loše oko nas što je loše u društvu što je loše u, u cijenama knjiga koje su uvijek visoke u nas jer je tržište malo nego evo možda jedno, jedna isto prilika da se preispitamo i da vidimo odgovaramo li na potrebe današnjih kršćana knjigama koje izdajemo evo danas je pogodno vrijeme za kršćanske knjige jer su ljudi u vremenu beznađa, u vremenu straha, u vremenu i tu bi možda im trebale neke knjige koje bi mu tome mogli pomoći, a možda ih mi, evo kažem, općenito kršćanski knjižari ne nudimo. Ali opet kažem, evo izdali smo nedavno knjigu Neostvarena sloboda o nekim bitnim temama u hrvatskom društvu i ta knjiga je jako dobro ide prodaja, dakle tu naklada i raste, evo kažem. Spomenuli ste utjecaj društvenih mreža. Uh, u kojoj mjeri, to jest, na što točno one utječu u djelovanju Salezijane usmjeruju li vaše djelovanje? Pa pozivao nas na jednu prilagodbu. To je dakle činjenično stanje da postoje društvene mreže, da postoje novi mediji, što su uh, potaklo nas je da čim prije napravimo dobru web stranicu. Nedavno smo izašli u javnost novom web stranicom koja, je, koja nije samo web knjižara nego je puno šira od toga. Dakle, nudimo i, i, i knjige na, na, na svome webu, ali nudimo i neke događaje. Nudit ćemo, nadamo se, u budućnosti i neke tekstove i komentare. Prvenstveno vezane uz ono s čime se mi bavimo, a to je odgoj i evangelizacija. S druge strane dalo nam je opet jedan novi kanal putem kojeg možemo doći do ljudi, do što većeg broja ljudi. Mi radimo uglavnom, dakle okrenuti smo prvenstveno nekako mladima i mladi su na društvenim mrežama, dakle evo, pozivaju nas to, to vrijeme i te društvene mreže pozivaju nas da budemo tamo na tim društvenim mrežama, jer kažem naglasak je uvijek na, na onome kršćanskome kod, kod kršćanskih knjižara, to je uvijek karizma, to je uvijek apostolat, nije pitanje samo knjiga, nego one poruke koje želimo prenijeti, a moramo je sad prenositi na društvenim mrežama. S druge s druge strane, nama je jedino kažem nama je problem nemamo fizičke knjižare, tako kažem da je puno zapravo dobra nam donijelo to. Što biste rekli kako je Salezijana primljena ili percipirana u javnosti? E sad, ne znam, možda bi biste mi vi mogli odgovoriti na to pitanje. Meni se čini da, da do nedavno, do prije nekoliko godina, da su Salezijanu percipirali po najviše. Um, doživljavali, stjecali nekakav dojam putem vjeronaučnih uđbenika koji su bili u, u, u školama. Uvijek je Salezijana imala neke uđbenike za, za srednjoškolce prije svega. I, I uglavnom, dakle, katehete, vjeroučitelji koji su uvijek nekako bili vezani u Salezijanu, tražili nekakve priručnike koji bi im mogli pomoći u, njihom njihovom svakodnevnom radu. Dakle, ti ljudi su imali neku percepciju Salezijane kao nekoga koji im možda pomaže u tom njihovom katehetskom radu. Um, ili možda neki ljudi koji su voljeli znaju našeg autora najpoznatijeg Bruna Ferera, pa su kupovali redovito njegove knjižice pa su nas percipirali preko tih njegovih knjižica, nekako Salezijana jednako Bruno Ferrero. Uh, e, ali u posljednjih nekoliko godina mi smo dosta proširili naše, naše djelovanje i, uh, i, i, i mislim da nas u posljednje vrijeme percipiraju sve više kao izdavačku kuću koja nije klasična, koja ide u susret s ljudima i želimo da nas tako sve više percipiraju. Percipiraju nas možda i preko tih novih knjiga koje izdajemo. U posljednje vrijeme smo izdali onako mrvicu možda teže knjige, e, zahtjevne u smislu da se hvate u koštac s nekim e, temama koje su, koje su goruće u društvu, recimo pobačaj, zidovi govore, ili neostvarena sloboda koja govori o, o 30 godina odnosa crkve i društva, a govori i o ovim novim temama, dakle o covidu, o, o cijepljenju i slično. Pa, pa smo onda malo više se zapravo, malo se više i čulo o Salesijani. Ja osobno nemam trenutno E, ne znam koliko zapravo javnost još dovoljno zna o Salesijani. Čini mi se da još uvijek nedovoljno zna, ali mislim da smo na pravom putu e, da nas uskoro e, sve više upoznaju i da je e, trebamo samo nastaviti ovim smjerom kojim idemo. Tko bi bila vaša ciljena publika ili idealni korisnik? E, Salesijana cilja, dakle, prvenstveno na mlade i na roditelje i odgojitelji općenito, dakle i djeca, ali djeca naravno ne kupuju knjige, kupuju im roditelji, dakle opet se vraćamo na roditelje. To, to je nekako naša ciljna skupina i nastojimo evo, sve više biti prepoznati kao izdavačka kuća koja se bavi temom odgoja i kao izdavačka kuća koja, koja mladim ljudima daje neke korisne, vrijedne knjige evo, u ruke. Što biste izdvojili kao ono što je trenutno najpotrebnije izraditi ili omogućiti katehetama, vjeroučiteljima, župnicima? Katehetama i župnicima, ako se govori samo o katehezi, bilo šta. Evo, e, zato što e, tu su katehete i, e, i župnici prepušteni sami sebi. Vrlo često. Dakle, nemamo nekih sustavnih materijala. To uglavnom, dakle, što se tiče župne kateheze, ovisi o, o umješnosti e, katehete ili, ili župnika, kapelana, svećenika. E, I mislim da, da tu je potrebno osmisliti sustavno jedan program koji, koji ne samo, dakle, osmisliti program i dati u ruke, priručnike katehetama, ali i, naravno, djeci koja dolaze na kateheze. I mislim da, da je to dosta važno i na tome radimo putem našeg programa evo me to je jedan vrlo ozbiljan veliki projekt koji smo pokrenuli i koji već dvije tri godine nastojimo razviti razvijati razvijamo vjerujemo da ćemo kroz sljedeće dvije tri godine imati baš nešto što ćemo dati svim katehetama u ruke a što se tiče vjeroučitelja svakako i njima trebaju nekakvi priručnici i njima treba nekog sadržaja koji bi im evo pomogao u njihovom svakodnevnom radu I, i kažem tu je ogroman prostor tu stvarno ima mnogo prostora čak kažem toliko je posla ne stignem se obrijati ali mislimo i na vjeroučitelje na katehete i vjerujem da će toga biti sve više baš iz salezijana treba li osim materijala raditi i na dodatnom obrazovanju kateheta he ja mislim da su priručnici, materijali, sadržaj samo pomagalo da u biti kateheza i u župi i vjeronako u školi ovisi najviše o vjeroučitelju ili kateheti. Tako da svakako e sad obrazovanje. Obrazovanja čak tu nekih ponuda i ima. Svakako da, da nije na odmet malo raznovrsnije to obrazovanje možda nuditi, a ne samo neke povremene. E, onako, što se mora obaviti škole, dobro je dati možda i neke, e, neke dodatne mogućnosti tu, ali možda bi se više moglo raditi i na, na tome da se e, ne znam, ja bih rekao to, ja tako vidim, na, više možda na duhovnom nekoj obnovi kateheta vjeroučitelja i, i tom nekakvom usmjerenju, jer e, kateheza, ako nije ako, ako kateheta, ako vjeroučitelj nije pravi, ono, gorući svjedok vjere, onda sve što on govori e, pada možda na, na tlo, ali nema ploda kao da, da gori. Što biste rekli kako se katolici u Hrvatskoj nose sa nekim suvremenim izazovima, društvenim mrežama, mladima koji su puno na internetu, youtube i tako dalje? pa ja prepoznajem nekako u posljednjih godina da, da se katolici prilagođavaju svemu tome da, da su sve prisutniji na društvenim mrežama da postoji sve više ponuda pa i kratkih videa i, i, i mladih koji se nastoje također putem nekih društvenih mreža koji žele kršćansku poruku širiti dakle vidim da, da se događa nekakav pokret postoji u hrvatskoj neko buđenje mladih e sad u kojem to smjeru to, to, dosta je to raznovrsno ne možemo reći staviti sve pod isti nazivnik ali, ali je dobro da, da ima to bogatstvo dobro je da, da kršćani prepoznaju te društvene mreže i ovo novo vrijeme kao jednu prigodu da, da na drugi način pristupe ljudima i i mislim da, da samo evo kažem treba i, i crkva institucionalna to nekako prepoznati i onda dati podršku e, i, i tim laičkim inicijativama oko toga. Jer ne budemo li tamo gdje su mladi, ne budemo li na, njih, na njihovim forumima, m, izgubit ćemo ih jednostavno evo. Gdje i kako se gledatelji mogu više informirati o djelovanju salezijane i Imate li uskoro u planu neki događaj koji bi gledatelji mogli popratiti? Hvala na pitanju, imamo. Dakle, upozivam sve gledatelje da posjete našu web stranicu, to je www.salesijana.hr, tamo će pronaći sve podatke o našim knjigama, onome što mi jesmo, o projektima i događajima koje pripremamo. Naravno, imamo i društvene mreže na youtube kanal Salesijana.hr, dakle, pogledajte, imamo Instagram. Um, a što se tiče događaja, evo to, to je nekako želja nama već dugo bila da, da što više nekako um, organiziramo događaje kojima ćemo susresti roditelje, mlade um, i nažalost ovo vrijeme korone nam, nam ne dopušta da to tako često činimo, ali imali smo do sad dva susreta odgojene večeri i to je bilo i dosta posjećeno. Prvi put nije bila toliko korona prisutna, drugi put je bilo u uvjetima korone, ali na mrežama je također bilo dosta gledano. I evo 28. sjećnja na Jarunu u crkvi Svete Mati Slobode će biti još jedna odgojna salezijanska večer u organizaciji Salezijane na temu Don Boskova tajna kako osvojiti srce djeteta. Izvrstno. Puno hvala. Hvala mama. Dragi gledatelji, hvala na pažnji idućeg ćemo vikenda upoznati i dom boska a do tada vrijeme možete ispuniti čitanjem knjiga iz salezijane lijep pozdrav